Brojne tvrtke prepoznale su kvalitetu naših proizvoda. Prepoznajte ih i vi. Tinte, toneri i sav uredski materijal po povoljnim cijenama. Mogućnost dostave u cijeloj Hrvatskoj. Epitoneri. Dobroveče, dobrodošli u još jednu emisiju. Družit ćemo se narednih 45 minuta. Razgovarat ćemo o svemu sa našim večerašnjim gostom, inženjerom Ilijom Tolićem. Dobroveče, dobro nam došli u našu emisiju. Dobroveče, hvala lijepo. Pozdrav vašim gledateljima. Hvala. A evo, prije toga, kako mi uvijek promičemo sve vezano uz humanitarni rad, mi ćemo vam prikazati jedan prilog. Radi se o jednoj hvale vrijednoj akciji. Malo ću, pošto ima dosta podataka, pa da ne bih šta pogrešno rekla. Radi se o tome da je jedan frizerski salon uz manekene kakve obično imaju frizerski saloni i celebritije, glavnu ulogu su dodijelili dječacima i djevojčicama koji, kako su nam rekli, uče ljubav i strpljenju. I to su mali junaci, vidjet ćete i sami, koji su prepoznali ovaj salon kao svoje sretno mjesto. Osobe s posebnim potrebama i izazovima najčešće su, nažalost, izuzete iz tih posve običnih situacija. Pa su nam Karla, Lucija, Nevena, Viktorija, Filip i Renato, umjetnici Bojana Vojec i Renata Sabljak, te opiumovi kreativci svojim osmjesima i zagrljajima kreirali su opiumovu kampanju Can't Freeze Love, kojom ovaj salon poručuje kako su u njihovom studiju svi dobrodošli, svi su jednaki i svi dobivaju najbolje, a što je najviše i najljepše, dobijaju puno ljubavi. Presretni smo što su naši divni klijenti pristali biti lica opiumove kampanje Can't Freeze Love, jer su oni naši anđeli, osobe koje nam uljepšavaju jutro, poslije podne i večer. Oni su u punom smislu riječi ljubav i dobrota i uvijek nam, kada dođu u frizerski studio, tu ljubav donesu. Stoga smo im htjeli zahvaliti, reći kako su oni naše zvijezde svakog dana. Ovo je rekla za našu emisiju kreativna direktorica frizerskog studija Opium, gospođa Tea Matičević. I dodala je da je Opium salon koji je posebno projektiran da u njega mogu doći osobe s posebnim potrebama, tako da nikakvih problema nema u pristupu ka salonu. Pa evo, mi smo snimili jedan prilog, evo, sve nas je razgalio, pa evo, pogledajte ga zajedno s nama.
Prostite, malo me je dirnuo ovaj prilog. Evo, gospodine Toliću, šta kažete na ovaj prilog? Ja sam dosta godina bila ambasadorica Handiping lige i doista znam koliko se djeca i ljudi s posebnim potrebama, kolika je za njih radost kada ih se tretira normalno kao i svu ostalu djecu i sve ostale ljude. I doista je hvale vrijedno kada im se to omogući, jer ja ne znam iz kojih razloga obično se oni drže nekako s kraja, rijetko prikazuju, rijetko dovode u situacije ovakve kao što je ovdje u salonu Opium ili na drugim mjestima. Da, hvale vrijedna akcija od dotične salona frizerskog. Svakog normalnog čovjeka dirne tragedija. Ja sam se malo i ljudska, a posebno djece, kad su u pitanju djeca, tu smo svi osjetljivi i tu cijelo društvo treba pokazati jednu senzibilnost prema oštećenima koji su rođeni i koji nose jedan takav hendikep kroz cijeli život. Da. Evo, udruga Prsten, to znam zato što ne samo što smo iz istoga kraja, nego i čujem od ostalih ljudi. Vi jako puno radite humanitarno, stipendirali ste jako, jako puno djece, da ne govorim o drugim akcijama kod poplave i kod svega. Šta je Prsten? Evo, da objasnimo za ljude koji ne znaju. Pa ja vam se prije svega želim zahvaliti što ste me pozvali večeras u ovu emisiju i napravili ste mi sjajan uvod za ovo pitanje koje ste postavili. Makar tema kad ste me zvali nije trebala biti udruga Prsten, ali spletom okolnosti ovoga mi je drago. Pokušavam je odgoditi što kasnije. Mi je drago da je napravljen ovakav uvod pa da imam prigodu progovoriti nešto i o udruzi Prsten. Sad smo proslavili 11 godina postojanja udruge Prsten i nažalost moram primijetiti da u zadnje vrijeme se najčešće pojavljuje u određenim kontekstima udruga Prsten kao nešto što je stigmatizirano, što je kao nekakva tajna organizacija, masonska loža iz koje se proizvode koje kakvi kadrovi. Što kaže kako je to kod nas i red. Da, i meni je žao što mediji izlače takve zaključke iz nečega što nije istina i što nema ama baš nikakve veze sa stvarnošću i sa realnošću. Udruga Prsten je prije 11 godina osnovana da bi pomagala ljudima iz Hrvata, posebno Hrvatima, makar imamo i drugi koji nisu Hrvati, pomagala ljudima iz Bosne i Hercegovine, gdje smo mi koji živimo u Hrvatskoj pokrenuli jednu takvu organizaciju i aktivnost da pomažemo. I s ponosom danas mogu reći da smo mi u ovih 11 godina negdje oko 13 miliona kuna podijelili, što se vrlo malo u medijima zna. Samo u poplavama Bosni i Hercegovini, zadnjim kad je se dogodilo ono što se dogodilo sa rijekom Savom, smo mi negdje oko 2 miliona kuna podijelili 850 tisuća gotovine, a ostalo je bilo u materijalnim dobrima, što smo donirali uglavnom u desnu obalu rijeke Save da pomognemo tim ljudima, jer Bosna i Hercegovina sa svojom ekonomskom snagom nije bila u mogućnosti pomoći. Udruga Prsten je danas daleko najjača udruga u Hrvatskoj i jedinstvena po svom konceptu. Znači, mi imamo pravne osobe i imamo građanska lica. Pravnih osoba je 200-tinjak, a građanskih lica je oko 3000. Po toj snazi nam nije niko ni blizu. Ali uglavnom ono što smo podijelili su sredstva vlastiti naših članova, znači naša osobna sredstva, jedan manji dio od dobrih ljudi koji su i institucija, posebno moram istaknuti Privrednu banku Zagreb, PBZ, koji nam je pomogao u ovim aktivnostima oko poplava i s njima imamo jedan aranžman oko PBZ American kartica gdje oni nama određeni postotak od prometa koji naši članovi rade vraćaju kao donaciju. Naravno i drugih i građanskih imamo dobru suradnju sa udrugom poduzetnika u Austriji i oni su bili aktivno uključeni u to.
organizirani smo gdje imamo danas 7 podružnica, klubove, klub mladi, klub žena, klub znanstvenika u kojem je 100-tinjak magistara i doktora znanosti. I naravno naš najveći projekt i na njega smo najponosniji, to je naša zaklada koja je do danas stipendirala oko 120 djece srednjoškolaca i onih uglavnom slabijeg materijalnog stanja. I žao mi je, kažem, što mediji vrlo rijetko ističu humanitarne aktivnosti udruge Prsten, a najčešće istaknu nekog našeg poduzetnika koji je odradio ono što je u opisu njegovog posla i što je njegov zadatak, izvuku iz konteksta, da je neko član udruge Prsten u negativnom kontekstu, a ne u kontekstu u djelatnosti kojim se udruga Prsten bavi. Pa evo, veli mi ova naša priča s početka, hvala je vrijedno što se jedan salon, svi živimo od prometa i svega, uopće oni su ostali i napravili su jednu humanitarnu akciju i još su naglasili da je to ne samo, to se ne odnosi samo na mjesec Downovog sindroma, nego inače stalno, oni stalno imaju takve akcije. Da. Pa ja bih još nešto htio reći. Ovoga. Mislim, naš dio poduzetnički i klub poduzetnika koji mi imamo, u kojem sam i ja i svi ostali poduzetnici, svaki poduzetnik u svojoj državi ima zadatak da stvara profit. To je osnovni zadatak svakog poduzetnika. Ako ne stvara profit, on ne može dijeliti plaće. Sukladno svom jedinom cilju, znači ovom kojim sam rekao, je i poštivanje zakonske regulative države u kojoj živiš, radiš, zarađuješ i plaćaš porez. Međutim, često se izvuče iz konteksta nešto što nije činjenično pokriveno i opravdano. Pokriveno. Što nek se izvuče, koliko činjenice tako, ne govore izvuče o tome, se iz to konteksta, govore po činjenice. Izvuče se iz konteksta i kaže on je pripadnik nekakve tamo skoro sekte. Ovoga, sekte ovoga, a taj čovjek je samo poduzetnik iskoristio ono što mu je država omogućila. A nismo mi poduzetnici krivi. Ako država donese nekakav zakon, a u tom trenutku kad ga donosi, možda nije svjesna posljedica i sposobnosti poduzetnika da iskoristi ono što je administracija države napravila propust. Pa se sukladno tome, sad ću napraviti jedno poređenje koje možda nije ni u redu, ali novi predsjednik Amerike se s ponosom hvali da nije plaćao Americi porez svojoj državi u kojoj je danas predsjednik, jer je bio pametniji od administracije i on nije platio desetine miliona eura poreza. I nikoga nije proglasio sad kriminalcem i čovjekom koji nije dostojan da bude predsjednik Amerike. A kod nas se napravi afera oko nečega što je osnovni zadatak poduzetnika da napravi ono što je dobro za njegovu tvrtku. Znate, radeći kao novinar i prateći iz mojih iskustava ovakve prljava izvlačenja poluistine, to je oblik poslovne eliminacije konkurencije, ima toga. I drugo, kod nas još uvijek prevladava mentalitet da je čovjek koji je nešto stekao svojim radom, odnosno koji ima nešto, da je on a priori negativan i da, ne znam, da je, ne može se reći svaka čast sirotinja, ali ne može se reći da je neko ko je siromašan pošten, sve, a neko ko nešto ima, ko je stekao svojim radom, svojim trudom, svojim znanjem, da je taj apsolutno negativan. Nažalost, kod nas, ne znam do kad će, ali još uvijek preovladava taj mentalitet. Pa sve dotle dok administracija državna ne shvati da profit i da državu razvijaju poduzetnici, a da je državni aparat administracija i usluga koju treba biti dostupna 24 sata dnevno poduzetniku, dotle će nam biti takva situacija kakva je. Sve dotle dok administracija nas prihvaća kao da smo kriminalci, kao da smo nešto što nije dobro za jednu državu, dotle će percepcija naroda biti takva. A s druge strane, nema nijednog poduzetnika, ja vas uvjeravam, u ovoj državi koji je sretan što svojim radnicima daje malu plaću. Jedna od najvećih zala u Hrvatskoj državi je procedura javnog natječaja koja je bila do danas. Sad ćemo vidjeti kakva će biti nova. Najavljuju se izmjene. Ali ako vidite sa javnim natječajem da vam je jedini kriterij najniža cijena, u toj najnižoj cijeni se pojavljuju oni koji imaju određene političke veze,
pa izvlače možda nešto kasnije, ali on sa legalnim poslom koji je dobio ne može svog radnika platiti onoliko koliko bi trebalo tom radniku da ima nekakav normalno pristojan građanski život danas u Hrvatskoj državi. To je jednostavno nemoguće. Znači, to je ono što je napravilo velikog zla i što se podhitno treba izmijeniti. Ja pozdravljam najave nove vlade koja kaže da neće biti jedini kriterij u javnoj nabavi najniža cijena. Da. Evo sad dođošmo i do onoga što kaže zbog čega smo se sastali i što je tema koju radim evo već iz emisije u emisiju i bojim se da će potrajati još dugo. To je najnovije akcije uhićenja u Orašju, odnosno ovo što su odvjetnici govorili, pa smo to mi objavljivali, da će toga biti još dosta, jer se tu radi među ostalim i o dokumentaciji koju je Haški sud sad u svojoj izlaznoj strategiji dostavio jedan dio Republici Hrvatskoj, drugi dio Bosni i Hercegovine. Pa evo, ja bih predložila prije nego što počnemo razgovarati na tu temu, naš kolega Ivo Krištić snimio je jedan kraći intervju u Orašju, pa predlažem da ga pogledamo pa ćemo se vratiti na tu temu. Dobro večer, pozdravljam Vesnu Kljajić i gledatelje Z1 televizije. Što se tiče uhićenja ratnog generala i ratnog zapovjednika 106. brigade HV Oraše i ostalih pripadnika HV-a, branitelji na sve te događaje gledaju nevjericom, posebno na način i dan na koji se to dogodilo, na Svi svete i poslije posjete premijera Plenkovića u Bosni i Hercegovini. Mi te osobe jako dobro poznajemo i prije rata i poslije rata i za vrijeme rata znamo da nisu napravili nikakvi zločin koji im se stavlja na teret, da su to časni ljudi koji su branili Orašje i Bosansku Posavinu. Način na koji su optuženi privedeni je prije svega neopravdan iz razloga što se dogodio na blagdan Svih sveti, na katolički praznik. S druge strane, što su sve osobe bile dostupne cijelo ovo vrijeme, su živjeli kod svojih kuća. Poslije ovih svih događanja znamo da su bili neki veći pozivani na razgovore, da su se odazivali. Pa s te strane uopće nije trebalo doći do ovakvog načina privođenja. Siguran sam da bi se te sve osobe odazvale na običan poziv, jer evo imamo i sad slučajeva da za 2-3 dana još neki osumnjičeni ili, kako oni kažu, svojstvo svjedoka, trebaju otići u Sarajevo na saslušanje i znam iz poznanih izvora da će se te osobe 100% odazvati na njihove pozive. Prije svega, neprimjereno je da se jednog hrvatskog generala na ovaj način privodi i opet napominjem, pogotovo na blagdan Svih svetih. Nas se ovdje tereti za etničko čišćenje i ratni zločin protiv čovječnosti, a evo moram samo pomenuti nekoliko detalja od prilike kako je izgledala na samom početku obrana Orašja, a vjerujem tako i cijele Bosanske Posavine. Na samom početku mi smo se organizirali u neke krizne stožere gdje su bili neki vodovi, pa smo davali seoske straže sa lovačkim puškama i nekoliko mjeseci trajalo je takva organizacija obrane na općini Orašja. Onog trenutka kad su paravojne formacije JNA i srbočetnika krenuli na ovaj dio Posavine, krenuli su prvo na Grebnice gdje su zauzeli pola sela i napravili zločin, a na općini Orašje su okupirali selo Jenić, Kopanice i Vidovice gdje su napravili evidentan ratni zločin. 17 civila, baba i djedova je ubijeno, izmasakrirano i danas ima kosturnica. Popale su selo, razrušili su ga, uništili svu infrastrukturu koja je postojala u selu i evidentno su oni ti koji su napravili ratni zločin. Poslije smo se organizirali i dobili smo puno oružja od prijatelja iz Republike Hrvatske, iz dijaspore, iz Amerike, Kanade i iz svih zemalja gdje su živjeli Hrvati koji su želili da se obrane njihova rodna gruda. Poslije tog naoružavanja mi u Orašju smo bili sigurni da nas samo politika može prodati, a da Srbi nisu bili u stanju ući u Orašje, što se na kraju i pokazalo i 95. godine i 92. i svih proteklih godina Domovinskog rata. Tako da je evidentno da
to vrsta ratnog zločina, kako oni kažu, etničkog čišćenja, u Orašu uopće nije bilo, jer sam naveo primjer gdje su oni napravili ratni zločin i masakar nad civilima, a u nekim drugim situacijama, ako je neko individualno napravio neki ratni zločin, i treba da odgovara. Međutim, ovdje se tereti jedan cijeli narod za zločinački poduhvat, za etničko čišćenje, a svi znamo da je općina Orašu je bila oko 90% hrvatska teritorija i svi znamo da je 19.4.1992. godine da su Srbi izašli iz svojih kuća u Orašu i proglasili su takozvanu općinu Srpsko Orašu, gdje su našim čelnicima poslali dopis da oni do koje su granice te takozvane općine Orašu. I poslije svi ti Srbi koji su izašli iz svojih kuća napali su Orašu misleći da će se lako vratiti u svoje kuće i napravili su zločin u Vidovicama, Kopanicama i Jeniću. Kad su u pitanju braniteljske udruge i daljni koraci koje mislimo poduzeti, sigurno je jedno da nećemo stati na ovome. Mi inzistiramo da se svi oni, pogotovo zapovjednici ratnih brigada, brane sa slobode, pošto je, svi znamo da nam je i general Đuro imao tri infrakta i da mu je tamo stanje jako teško. A o daljnim koracima, o zatvaranjima cesta, mostova, graničnih prelaza, bit ćete svi upućeni o svim detaljima i bit će svi informirani. Politički napadi na gospodina, u stvari doktora Ante Nazora, su po meni neutemeljeni, jer u svakim mojim situacijama svi politički dužebrižnici svoju odgovornost sklanjaju samim tim što prozivaju neke ljude koji su jako puno uradili i za Domovinski rat, za vrijeme Domovinskog rata, pa evo i poslije Domovinskog rata. Ja Ante Nazora i Mate Rupića osobno poznajem i znam da su jako puno uradili i htjeli uraditi kad je u pitanju Orašu i Bosanska Posavina, gdje smo ga jednom prilikom uspjeli dovesti, gospodin Ante Nazor, na obricu 106. brigade, i gdje je prezentirao svoj plan otvaranja memorijalno dokumentacijskog centra za HV ovdje u Orašu. Međutim, evo kako to politika kao u svakoj državi sebi uzme za pravo, Ante Nazor nije od naših institucija u Županiji Posavskoj, konkretno ministra branitelja, dobio jedan prazan ured za početak gdje bi se ta arhivska građa prikupljala i vjerujem da bi sada dobro došla u obrani i ovih optuženih. Poslije toga znamo da je takav neki sličan memorijalno-dokumentacijski centar za HVO otišao u Mostar. Znamo da se tamo arhiva, koliko je meni bar poznato, drži u zgradi HDZ-a. Kome ona služi, zašto služi, to od nas niko ne zna, niti ima informaciju. Iskoristio bi ovu priliku pa bi se zahvalio i Ante Nazoru i svim onim iz Republike Hrvatske koji su svo ovo vrijeme i medijski i moralno i na svaki drugi način doprinijeli da se ova situacija malo ispusti na zemlju i da se pripremimo i mi, a i ovi optuženi za nastavak koji nažalost slijedi, a to je pravna bitka. Pozdrav gledateljima za jedan televizije i laku noć. Evo, gospodine Tolić, vi ste, ono, kako bih to nazvala, bili i neformalno i savjetnik i suradnik bivšeg predsjednika Ive Josipovića vezano baš za Hrvate Bosanske Posavine. Čuli smo ovu priču od predsjednika HVIDRA-e. Pa evo, kako komentirate, da se sad vratimo na ovo pitanje prije priloga, je li vas iznenadila ova situacija i kako je komentirate? Pa mene osobno nije to područje kojim se ja bavim, ali me nije iznenadila obzirom da sam bio 4 puta s predsjednikom Josipovićem u službenoj posjeti Bosni i Hercegovine kao član delegacije ispred ureda. Kad su u pitanju zločini počinjeni u ratu i svi zločini koji se u životu počine, postoji žrtva i postoji počinitelj zločina.
Žrtva se najčešće ne vrati kući. Lako je identificirati koja je osoba koja se nije vratila kući ili osobe koje se ne vrate kući. Kad su u pitanju počinitelji zločina, tu se sad postavlja pitanje da li je lako otkriti ko je taj zločin počinio i na kakav način otkriti. I tu dolazimo do ključnog problema Hrvatske države i Hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini kad su u pitanju ove teme. Kad je došlo do rata, posebno u Bosni i Hercegovini, ako ćemo samo o njoj govoriti danas, u Republici Srpskoj su iseljeni i Hrvati i veliki dio muslimana u ratnim djelovanjima. Kasnije se nešto vratilo, negdje se vratilo više, negdje manje, negdje nikako. Srbi u Republici Srpskoj su zadržali sve kadrove iz bivše Jugoslavije koji su znali obrađivati mjesta zločina. Kako je to teritorij kojim oni upravljaju, njima nije bio problem evidentirati svoje žrtve, arhivirati i istražiti kako se zločin dogodio. Zločin se nije dogodio ako se ne konstatira mjesto, ako se ne konstatira način, ne arhivira i negdje ne pohrani. E sad se to radilo 20 godina i sad se to počelo izvlačiti i procesuirati. U ovom ratu u Republici Srpskoj će Hrvati ispast zločinci, a Srbi će ispast oni koji su branili svoj prostor. Predsjednik Josipović je svojim odlascima u Bosnu i Hercegovinu htio pokazati da je svaki zločin zločin i svaka žrtva žrtva i da svakom treba odat pijetet. Ja sam bio s njim u delegaciji kad smo išli u Sjekovac gdje su Srbi rekli da je u Sjekovcu počinjen zločin. Zločin u Sjekovcu se znalo ko je počinio, koja je razina tog zločina u pravosudnom nekakvom postupku i procesuirani su ljudi koji su taj zločin po navodima Srba počinili. Ja ne ulazim u pravni status tih zločina kakvi jesu. Ali je predsjednik Josipović pristao da dođe u Sjekovac pod uvjetom da delegacija predsjednika države ide u selo Briševo kod Prijedora i da progovori o zločinu gdje su Srbi u jednom danu pobili 68 ljudi. Pobili su cijelo selo. Do njegovog dolaska, pa ni do danas, ni jedna osoba za taj zločin nije procesuirana. Nije procesuiran niko ni za, ne znam, muslimanske zločine nad muslimanima u Prijedorskoj općini, nad, ne znam, mjesto selo Harmine, Kozarac su pokrenuti nekakvi postupci. Sve smo to prošli u toj delegaciji. Ali se postavlja pitanje što radi hrvatska vlast u Bosni i Hercegovini, predstavnici hrvatskog naroda, što radi hrvatska država u pomoći da se ti zločini istraže, da se ti zločini obrade stručnim ljudima koji to trebaju staviti u nekakvu fasciklu i reći, gospodo, ovo je zločin koji ste vi napravili. Primjer ću navesti još jedan. U prekosavskom granatiranju iz Bosanske Posavine u Slavonskom Brodu je poginulo 27 djece. Ja postavljam pitanje hrvatskoj državi, je li iko procesuiran za zločin na 27 djece Slavonskog Broda? Jesmo li mi to arhivirali? Postoje u Republici Srpskoj ljudi koji su vodili političku elitu Republike Srpske, ali postoje i časnici, odnosno oficiri njihovi koji su davali zapovjed na visokim razinama i na nižim razinama. Po zapovjedima, odgovornostima, mi možemo doći do tih ljudi koji su te zločine počinili, da li smo mi to išta obradili. I koje institucije u konačnici u Hrvatskoj državi koja bi trebala osigurati sredstva i reći, dajemo ta sredstva u Bosnu i Hercegovinu, idemo istraživati zločin Briševa, zločin Bosanske Posavine, zločin oko Viteza, zločin oko Jajca, zločine na svim razinama i da kažemo, idemo procesuirati onda sve zločince. Otvorit ćemo arhive, ali da bi se sve to otvorilo, vlast mora prirediti istražni postupak da bi se moglo krenuti u procesuiranje ratnih zločina. I tu se postavlja pitanje odgovornosti. Naša, koliko smo dali sebe, mi se čudimo sad nad ovakvim stvarima, da. Ali čudimo se 3 dana ili 7 dana. 7 dana čuđenje prođe, mi se vratimo u svoju kolotečinu, a ljude koji su učestvovali u tome, ljudi koji odgovaraju ovoga danas za počinjena djela ili nedokazana djela, da. Te ljude za 7 dana svi zaborave. Nažalost, to je ono što moramo vrlo ozbiljno razmisliti o svojoj odgovornosti i promijeniti politiku ponašanja.
Kakav je položaj? Evo, stalno se i premijer Plenković je bio u Bosni i Hercegovini. Ono, govorilo se o evropskom putu Bosne i Hercegovine. Međutim, ja gledajući ovako Republika Srpska, oni teže Srbiji, odnosno Moskvi. Jedan dio, bošnjački dio, oni ne kriju da bi htjeli u nekakvu Arapsku uniju, a preko Turske. Ko uopće želi, osim Hrvata, ko želi uopće u Bosni i Evropsku uniju? Pa, teško je to odgovoriti ovog trenutka. Da. Međutim, od Evropske unije, bez Evropske unije Hrvati nemaju perspektivu u Bosni i Hercegovini. To je moj osobni stav. Ukoliko mi ne budemo uspjeli inicirati i na određeni način pomoć Bosni i Hercegovini da u što kraćem roku uđe u Evropsku uniju, Hrvata u Bosni i Hercegovini u sljedećih 50 godina će ostati nešto samo u ovom južnom dijelu i to moja predviđanja su vrlo, vrlo crna za opstojnost Hrvata u Bosni i Hercegovini. Kad govorimo, što kaže, o Bosancima, o tu Hrvatskoj, evo, imamo porijeklom bosanski Posavljak je ministar obrazovanja i znanosti. Ajme, kuka i motika na tog gospodina, ali sve nešto, nigdje nikakav ono konkretan dokaz, sve nešto, neke od novina se utrkuju u napadima. Pa evo, jel poznajete gospodina i kako gledate na to? Šta je, otkud, stalno po nekakvim medijima se stalno nešto proziva, pa onda se malo stiša, pa se onda nešto podgrijava, ali nema ništa da neko kaže evo imamo dokaz je to i to, da ti ne možeš biti na ministarskom mjestu. Je li to zato što se radi o nekome koje je porijeklom iz Bosne ili šta je, mislim, šta vidite kao razlog ovolike hajke? Malo se sad stišalo, ali mislim da će opet kad nekom zatreba opet nešto se izvrtiti. Pa, kakav je razlog tolike hajke, to bi mogao svako od nas dati nekakav svoj presjek. Sasvim slučajno ja Pavu Barišića poznam privatno, 12 godina se intenzivno družimo i obiteljski i poznam njega i njegovu suprugu. I da me neko pitao prije 5 godina, prije godinu dana, prije mjesec dana, koga bi ja predložio za jednu takvu funkciju danas u Hrvatskoj državi, onda vjerujte da ne bi mislio ni jedne sekunde predložio bi Pavu Barišića za ministra znanosti i obrazovanja. Iz puno razloga, mogu bi navesti jako puno razloga ovoga. I o njemu i o njegovoj obitelji, mislim. Pao kao čovjek koji je završio dva fakulteta, čim danas neko završi dva fakulteta ili ga smatraju, ne znam, genijalcem koji je pametan za intelektualnu elitu koja je završila jedan fakultet pa se bavi nekakvim uskim područjem i sama ta činjenica već izaziva jal sredine u kojoj. Mi Hrvati smo poznati kao jala narod, mi ne podnosimo uspjeh, mi svakome nađemo zamjerku, svakome nađemo manu. Ja njega znam kad je došao u Zagreb, kad nije imao ništa, kad je bio student. I sad takvih mi u trećem krugu, da se nikad nismo u životu vidjeli, u trećem pokušaju, ko koga zna, mi ćemo doći do 5 prijatelja. Tako da, kad je Pavo u pitanju, Pavo u ono što ja imam, a velik je krug mojih prijatelja i intelektualaca, Pavo spada u najobrazovanije ljude i rekao sam malo prije, ne bi se ni jedne sekunde mislio, predložio bi ga za ministra znanosti i obrazovanja. Posebno što i njegova supruga bila dva mandata dekana farmaceutskom fakultetu, dva mandata prodekan za nastavu i obnašala niz funkcija ovoga još. Pavo kao znanstvenik, kao čovjek koji je doktorirao u Njemačkoj, a ne u Hrvatskoj, diplomirao pravo u Zagrebu, čovjek koji je nositelj Humboldtove stipendije za izvrsnost, koju Njemci ne daju nedokazanim kadrovima, je predmet određenih interesnih skupina
u Ministarstvu prosvjete i znanosti, visokog obrazovanja danas, jer na tom ministarstvu će se lomiti veliki interesi unutar Hrvatske države u budućnosti. Velika je odgovornost koju na svoja leđa prihvatio danas da to nosi. I naravno, koga je najlakše danas napast? Najlakše je napast nekoga u postupku kurikularne reforme koja je ovog trenutka zaustavljena. Opozicija i određeni jastrebovi koji su zaduženi od strane opozicije da pljuju po onima koji su na poziciji će stalno izvlačiti određene teme, određene teme. I sad dođete do naših opet medija. Nije vijest da Pavo Barišić predaje dva kolegija na sveučilištu u Splitu. Nije vijest da neko pita kako je osnovan filozofski fakultet u Splitu. Da bi se osnovao jedan fakultet, moraju postojati profesori koji su, imaju licence da mogu predavati određene predmete. Ako nema takvog profesorskog kadra, onda postoji nekakav doktorantski kadar ili doktor znanosti, ali možda nemaju licencu da budu sveučilišni profesori, jer onda im nije licenciran fakultet diploma studenta kad diplomira. Da. I Pavo predaje, kad sam ga ja pitao o čemu se tu radi, onda mi je rekao, predajem dva kolegija po semestru, to je ukupno 4 predmeta, a ostalo, ja sam dao svoju ime i prezime, svoju struku, svoju licencu kolegama koji predaju predmete, ali njihov potpis kad se potpiše na ispitu, na diplomi, nije pravovaljan da bi diploma bila priznata. Sad ako vas neko hoće prozivati da ste ovakav, da ste onakav, onda sve to zbroji pa kaže Pavo predaje 18 predmeta. Nema veze sa istinom, nema, mislim, iluzorno, nisam, ovoga, ne bih htio biti, naravno, odvjetnik ministra Barišića danas, ali obzirom da poznam obitelj, obzirom da poznam Pavu, u mom okruženju prijatelja, Pavo spada među 5 najčasnijih ljudi koje ja u svom životu imam. Kod nas se sve, kad se povede riječ oko školstva, svelo na tome da li treba ili ne treba biti vjeronauk u školi. Mi znanost, tehnologija, život ide napred. Kod nas se stalno ratuje oko toga treba li djeci vjeronauk u školi ili ne treba vjeronauk u školi. Mislim, stava sam da zašto ne treba znati i o religiji sve, jer prosječno obrazovan čovjek treba znati o svemu. Ali kažem, ovdje se sve svelo na ideološki, pa imamo oni koji su, ne znam, na neko ideološko sukobljavanje. Pa dobro, i sad, to je... Da napravite anketu šta je kurikularna reforma, ja ne znam ko bi, osim, ne znam, stručnjaka... 10% ljudi znalo što to je. Ali ono bi se svelo, nećemo ono, vjeronauku u školi, hoćemo... Ali ovo je dobro pitanje. Kad spominjete, kod nas je uvijek ovih godina interesantno odvući nekakvu temu na sporedni kolosijek da se o njemu priča, a ne pričati o krucijalnim problemima ove države. Da. Vjeronauku u školi je za hrvatski narod polubitan. Neću reći da nije bitan. Katolička smo država. Bitno je da se djeca vjerski educiraju. Ali ja sam kao dijete, ono što i crkva inzistira danas da bude u školskim institucijama, ustanovama, vjeronauk, 11 km išao pješice do svoje župne crkve na Plehanu, na vjeronauk, da bi odradio sve sakramente vjerske, 11 km u jednom pravcu i 11 u drugom. I nije to bilo teško. U Zagrebu danas i diljem Hrvatske nema sela koje nema crkve. Po meni, nikakav problem nije organizirati vjeronauke u crkvama i ne filozofirati previše o vjeronauku u školama. I onda to je jedno. Ali to je sporedan problem ovog trenutka u Hrvatskoj državi. Kad je u pitanju obrazovanja, mi bi se trebali posvetiti tome kako organizirati naše školstvo i srednje i visoko da bude na usluzi gospodarskog razvoja Hrvatske države. Da, ne može u Hrvatskoj državi 80% đaka biti sa odlikaša. To znači da nam kriteriji nisu dobri. Tu moramo mijenjati u srednjim školama određene stvari, kriterije kroz
kurikularnu reformu, jer ona obuhvaća osnovno i srednje obrazovanje, mora se uključiti u tu reformu i privreda. Ne može se obrazovati kadar koji sutra nema posla, ni čak ni u visokim institucijama. Da. Mi proizvodimo društvene znanosti, toliko kadra izbacujemo koji nema posla. Fali nam inženjera informatike, nažalost danas ne fali inženjera građevine, jer nemamo, sve nam nema je stalo. Nema dovoljno pa veterinara, onda... nema dovoljno liječnika, onda su skresali su na medicinski fakult. Liječnika imamo, ali nemamo specijalizacije. Jedan dio odlazi, ali dobiti specijalizaciju danas i u liječničkim krugovama, to vam je skoro znanstvena fantastika. Da. Tako da su to teme kojima bi se trebala baviti Ministarstvo znanosti. Zato kažem, tu će se prelamati veliki interes. Privreda se mora uključiti u to i to ja, kad bude prvi put sa prijateljem svojim ministrom Barišićem, ću sugerirati da bez privrede se ne ide ni u kakve reforme, jer privreda treba reći kakva im obrazovna struktura treba i do koje razine. Primjer ću jedan navesti. U Derventi je, kad sam ja bio srednjoškolac, odnosno profesor u srednjoj školi, u građanskoj tehničkoj školi, bila je škola učenika u privredi u kojoj su obučavali bravari, varioci, stolari, obučari i tako zanatlije. Oni su imali kroz cijelo svoje školovanje i radi